nakon utakmice Rijeka Hajduk, s nama je jedan od Hajdukovih junaka, Lovre Kalinić, koji je spasio praktički pobjedu Hajduka u 95. minuti. Obrana penala Andrijaševiću, možda je ključni moment utakmice. Lovre, čestitamo na predstavi i na pobjedi. Pa dobro, mislim, najvažnije je da ekipa nakon ove situacije koju smo imali s koronom reagirala na način na kakav je reagirala i mislim da je bila zaslužena pobjeda Hajduka. Mislim da smo svi 90 minuta stvorili puno više šansi i konkretnijih šansi i mislim da zasluženo 3 boda idu za Split. Dvije pobjede u 2 tjedna protiv Rijeke sigurno znači puno za samopouzdanje cijele momčadi i za nastavak prvenstva i sad ovu kupu utakmicu koja je pred nama. Pa sigurno da je, ali kažem, mlada smo ekipa, bit će tu oscilacija u igre, to je normalno, ali kažem, mi ćemo pokušati svaku utakmicu dati svoj maksimum i nas zanimaju naravno u svakoj utakmici 3 boda i naravno u kupu da doguramo šta je dalje moguće. Nećemo mi sad poletiti radi ovoga, radi ovakvih pobjeda. Nogomet se igra za pobjede, tako da nam to mora postati nekakva rutina. Ali? Evo, danas smo vidjeli na dijelu i 3 nova igrača, Marka Fusatija, Marka Livaju, Aleksandra Kačaniklića. Uvjerili smo se da bi oni trebali biti pojačanja za Hajduk. Pa dobro, sigurno da se vidi da su momci sa iskustvom, momci koji imaju kvalitete i sigurno da će jedna momčadi ko šta je naša, koja je mlada, sigurno njima puno pomoć i u njihovom razvoju da budu bolji igrači. I kažem, moramo samo nastaviti ovim putem i mislim da smo na dobrim stazama. Evo sad za kraj najaviti još utakmicu protiv Zagreba, utorak, nominalno malo lakši protivnik, ali svakako treba shvatiti to ozbiljno. Pa naravno, ali to su uvijek te 3 utakmice di ako uđeš iti malo s opuštanjem, protivnik je taj koji naravno hoće se nametniti i pokazati da možda i on zaslužuje nosi Hajdukov dres, tako da u tim utakmicama sigurno moraš ući maksimalno spreman koji svaku prvenstvenu, jer nikad ne znaš u kojem grmu leži zec i odakle će iskoći, tako da mislim da moraš uvijek biti spreman da daš 100% bez obzira protiv koje protivnika igraš.